Draga braćo i sestre, večeras osobito razmišljajući i slušajući riječi starozavjetnog proroka Izaije, razmišljati nam je o tome je li vrijeme govora ili šutnje, je li vrijeme odustajanja od istine ili podmetanja leđa za istinu Božju. Nalazimo se u našem vremenu na raskrsnici između govora i šutnje, između blagosti i srdžbe, između milosrđa i opomene. I sve to Isus isto osjetio. I on je i šutio i govorio, i praštao i opominjao, prozivao zlo u ljudima svoga vremena. Vidite, starozavjetni prorok Izaija, koji je jedan od ključnih proroka i najvećih proroka, rekli bismo uz Jeremiju staroga zavjeta, on nagovještava Isusov dolazak. I u svom vremenu prorok osjeća kako je teško govoriti ušima koje ne žele slušati. Kako je teško upućivati poruku onim srcima koja su deformirana ili su formirana u mentalitetu svijeta. Mi danas možemo konstatirati da je govor općenito izgubio na snazi. Ali vidite, događa se nešto vrlo zanimljivo. Govora imamo previše, ali opet se s druge strane sve čini kako bi se govornike na bilo koji način ušutkalo, diskreditiralo i gurnulo sa scene ovog svijeta. Pa se onda i crkvi današnjeg vremena i prorocima želi reći: ublažite, smanjite decibele. I zapravo se želi od crkve i nas danas učiniti ljude koji će nešto izgovarati poput nekog manipulativnog sadržaja kako bi pridobili simpatizere za svoj nekakav proizvod. A mi to nismo. Mi ne nudimo ni proizvod, mi nemamo ni cilj skupiti simpatizere i publiku, a najmanje imamo nakanu manipulirati čovjekom. Crkva nudi Boga. Crkva nudi Boga kao istinu, put i život. I na tom putu ne bi se smjelo nikako doći u situaciju da mi danas prihvatimo taj govor nekakvoga dodvorništva ovom svijetu. Jer nam prorok upravo govori zašto naše molitve nisu uslišane. Zašto naši postovi i odricanja nemaju nikakva smisla? Evo, započeli smo korizmu. Možda ste se i odrekli. Možda neki muku muče i stenju pod svojom odlukom, ali nema ploda. Zašto nema ploda, braćo moja i sestre? Prorok je odgovorio svome vremenu, odgovara večeras i nama ovdje. Zato što mi prestajemo biti ljudi istine. Vidite, ako današnja crkva osjeća neki strah, kaže prorok: viči iz sveg grla, ne suspreži se. Razumimo li riječi? Ne suspreži se. Alo, čujemo li? A mi danas susprežemo svoja svjedočanstva u ime društveno prihvatljivog i korektnog govora, da ne bismo tobože nikoga povrijedili, odustajemo od bitnih tema,
Ono kaže se, pusti teške teme u propovjedi, pričaj o lijepim stvarima, preskoči nelagodu, ljudi će se osjećati neugodno. Čovjek koji je u grijehu se treba osjećati neugodno. I zato, braćo i sestre, ako mi danas odustanemo od onog navještaja kako nas uči Isus i Sveto pismo i Novoga i Staroga zavjeta, znači li to da mi odustajemo od kanona, od Božije riječi? Znači li to da mi odustajemo od autentičnog Isusa Krista koji je hodio ovom zemljom govoreći i onda kad je bilo teško i kad su uši bile začepljene i kad je društveno bio neprihvatljiv i kada je u biti u konačnici razapet? Mi raspravljamo o tome kako će nam život proći lagodnije, a Isus govori o tome kako ponijeti križ. Zato mi navještamo prije svega Krista raspetoga. Zato mi kad govorimo, to za sobom mora ponijeti odgovornost, strpljenje i patnju, a ne ponudu, bit će vam lako. Isus nigdje nije rekao da će nam biti lako, nego bit će nam spasonosno. Bit će nam spasonosno. To je bit, braćo moja i sestre. I zato kad vidimo zašto nam molitve i posti nisu uslišani, evo nam izravnoga odgovora. Jeste li čuli lijepo, je pročitala ovdje gospođa. Kaže, ovo je post koji mi je po volji, kaže Bog. Pustite, kaže, vaš post, postite, a svađate se. Pesnicom udarate siromahe. Niste se ni s kim izmirili, a kao postite. A ovo je, kaže, post ispravan. Kidati okove nepravedne, razvezati spone jarmene, puštati na slobodu potlačene, slomiti sve jarmove, podijeliti svoj kruh gladnima, uvesti pod krov beskućnike, odjenuti onoga koga vidiš gola i ne kriti se od onoga tko je tvoje krvi. To bi trebalo činiti, braćo moja i sestre. Gdje naši ovi protokolarno-ritualni postovi odricanja, gdje smo se odrekli od onoga što mi zapravo ne trebamo ni konzumirati. Hajde budimo iskreni. Odrekla se cigareta, zar si trebala pušiti? Ne piješ vino, zar trebaš piti vino? Odrekla se gledanja, ne znam ni ja, prekomjernog televizora, zar to trebamo činiti? Vidite, braćo moje sestre, mi sebe moramo prije svega kao osobu dovesti do apsurda da bi se u nama mogla roditi istina i prava realnost. Jer mi se odričemo onoga što zapravo ne bismo ni trebali imati. Razumite li vi što ja govorim? Dolazite li vi malo k sebi? A vidite što treba činiti. I u ovom našem vremenu, kada je kidajte okove jarmene, pa vidite, nama se želi staviti jaram, nas se želi upregnuti sve kao čovečanstvo, kolektivitet, u jednu masu koja neće moći misliti, masu koja neće moći biti osoba. Mi se više nećemo moći oduprijeti. Mi smo vjerojatno zadnji naraštaj koji još uvijek koliko toliko mogu izgovarati što misle. A i tome se staje na kraj. Jer se sve nas želi staviti pod jaram pokornosti. Bez da imaš pravo na svoju savjest, na svoje mišljenje, na svoju odluku, na istinu Božiju. Zato nemamo blagoslova i sreće. Spone jarmene moramo sa sebe skinuti, a prestati konzumirati servirane laži i pamflete iz centara moći i ne trčati za onim što kruh nije. Isto Izaija to govori na drugom mjestu, kaže, o moj narode, pogubio si se, zašto? Jer trčiš za onim što kruh nije, trošiš novac na ono što kruh nije.
Prije par dana sam bio u Zagrebu i budući da sam na jednom mjestu dugo čekao nekakav papir, vidim tamo piše salon, frizerski salon za pse. I otišao sam tamo, nemam ni psa. Otišao sam raspitati kad bi ja mogao pošišati i urediti svoga psa. Bio je utorak. Tek sam danas mogao doći na red u 2 sata. U Zagrebu potresom pogođenim. U Zagrebu gdje vidim ljude na ulicama ostali bez posla. U Zagrebu gdje ne mogu mnogi raditi u ovim okolnostima straha. U Zagrebu koji je nadomak Banovine, Petrinje i Siska, gdje ljudi u kontejnerima žive, mi otvaramo frizerske salone za pse. I to 3 dana moraš čekat na red, jer ne možeš doći od Gospode. Velim ja, hvala vam, ja se moram vratiti do tada. Naravno da nisam htio šišati, nego sam htio baš vidjeti što je to, je li to istina? I ne, nemojte sada reći Framarijo je protiv psa, ne. Trebamo i pse, i mace, i sve. Ali ja se pitam, gdje smo mi do sada šišali i uređivali svoje mace i pse? A da ne kažem da se otvara veći trgovački pet centar za mace i pse, nego li jedan trgovački lanac u Hercegovini postoji. Trošite novac na ono što kruh nije. E to su jarmovi koje nam ovaj svijet nudi. I ako o ovome govoriš, ti si kao neprijatelj nečega, neprijatelj tuđih nekih hobija, da li ima sve svoje vrijeme, svoju mjeru i zna se gdje živi Bog u svom hramu, u tabernakulu, gdje živi crkva, gdje živi čovjek, gdje živi obitelj, gdje živi pas, gdje živi maca, gdje živi vuk. Zato nam je važno, draga moja braćo i sestre, još uvijek dok imamo prigodu, još uvijek dok sa svih strana hoće i nama reći suspregni se, ne moraš sve reći. A ko će? Uprite prstom, ko će, braćo moja i sestre, ako ne crkva još uvijek? Upri prstom, ko će? Zato nam treba to oslobođenje duha i duše u ovom vremenu kada mi moramo ovu koristbu uistinu konačno jedanput shvatiti kao prigodu da mijenjamo svoje srce, da razdiremo srce dosta je rasparanih haljina. Vidite ovdje ovi kad su postili, zapravo je fratar pročitao evanđelje od sutra, ne od večeras, ali nećemo mu zamjeriti jer je svet i dobar, Božja riječ je uvijek dobra. Gdje su ovi farizeji kad su postili, hvalili se, mi pismoznanci i farizeji postimo, a Isuse što je s tvojim učenicima? Vidite, nama i post i molitva služi za prozivku često, za prezentaciju svoje nutarnje sirotinje. Onda Isus kaže njima, ne mogu postiti, zaručnik je s njima. Dok je zaručnik s njima, ne mogu postiti. Zato, braćo i sestre, je li se možda nama želi u ovom vremenu ukrasti zaručnika? Da, to je projekt. Isus je sveden u okove epidemioloških mjera, gdje netko odozgo kao mora dopustiti da mi svome zaručniku dođemo. Zar možemo postiti dok je zaručnik s nama? Žele nam ukloniti zaručnika. Zato se moramo, evo, zbilja sa prorokom Izaijom propitivati, preispitivati, možemo li ovo činiti? Možemo li konačno zaratiti kakvih stvari sam samo danas čuo što se zbiva u dobrih ljudi, pod navodnicima, društveno korektnih, kršćana, kako varaju, kradu, pljačkaju,
pljačkaju, nemoralno žive, sramotno, sramotno. I dobro smo uopće još na životu, jer uistinu Bog ono stalno gleda, ako desetorica ima pravednih, neću uništiti grada. Na to je spalo, braćo moje sestre. Na to je spalo, bojim se i desetorica da je nategnut broj. Osililo se. Jutro čita jednu lijepu priču u glasniku Srca Isusova i Marina. Postoji taj glasnik. Jedna priča o trešnji. I u njoj sam vidio ja danas ovaj svijet i tog čovjeka. Posadio je domaćin tri trešnje u svom vrtu. Međutim, jedna je jako dobro napredovala. Išla naprijed. Druge su ostale pod njom, sve manje sunca, teže su dolazile do zraka, kisika. I ova je izrasla toliko velebno puno, da je stalno u sebi mislila, ja sam moćna, ja sam najvrijednija, ja donosim plodove, ja sam produktivna, ja sam isplatila svome gazdu. To je kad počneš misliti samo jesi li isplativ. Ja sam moćna. I onda je došao udar groma i malo je ozlijedilo. Domaćin došao i gleda, čitavu ću je posjeći. Jer svakako se, kaže, toliko uzdigla, što je vajde od njezinih plodova kad nitko ne može dobaviti. Kad se ni najbolje protegnuti čovjek ne može osladiti tim trešnjama. I potpuno je odrezao, a one dvije male pored su došle na svoje. Danas se, braće i sestre, evo ovaj ritual odvija, gdje su te nadute, bahate trešnje, koje misle da samo one trebaju živjeti, samo one su vrijedne, samo one su produktivne i financijski isplative, drugo sve treba crknuti. Ali vidite, kad dođe trenutak nezgode, nitko te ne liječi, nitko ne pokazuje sućuti, nego te jednostavno odstrani. E tako će i ovaj svijet. Odstraniti s korijenom. Jer ovaj svijet se utrkuje samo dobit, dobit, zarada, financija i kontrola ljudi, pokorništvo i sluganstvo. I već su se ljudi navikli. Već su se ljudi navikli. Već smo postali mi gotovi. Već smo mi u toru. To što vi mislite da mi ne blejimo, jesmo. Već smo gotovi. Ali ako ćemo se s Isusom boriti, još uvijek imamo šanse, jer Isus može sve okove skinuti, porušiti sve te zidove i preziđa koja su nastala u ime nečega. U ime nečega što Bog nije, u ime nečega što kruh nije, u ime nečega što spasenje nije. Zato imajte ove riječi. I kada ti netko kao kršćanu kaže, što govoriti? Evo, kaže prorok, viči iz sveg grla. Ne suspreži se, reci grijehe Jakovljeva potomstva, a i mi smo to. Reci grijehe, a ne propovjedati društveno-političku snošljivost, korektne govore držati u diplomatskim rukavicama. Toga smo se ne samo zasitili, nego od toga trebamo zazirati kao na najgnjusnijim činjenicama kršćanstva, zazirati. Jer nas Isus zbog toga nije poslao u svoju pastvu. Nije nas poslao da budemo ovce, nego pastiri. Amen. Uputit ćemo